da. Molim? Zašto oni nemaju pravo to raditi? Zašto oni mogu to raditi, ali ne, oni mogu raditi, ali neće uspjeti. Ali vam govorimo o sniženoj političkoj kulturi, da se niko od tih mladih ljudi, to su mladi ljudi. Ovaj Grbin je 10 godina mlađi od mene. Tomašević još i više. Su ljudi rođeni 80-ih, pa naprijed. Da ni, nema veze, ali moraju biti politički zreli i kulturni reč. Ovi su pobjedili, oni su dobili 61, ovi su dobili 10. Onda kažeš čestitam na 61. Ako izgubiš, ako si gradonačelnik Zagreba, izgubiš u sve tri zagrebačke jedinice, pa čestitaj pobjednik. Ja bi njemu čestitao, na primjer. Da, to će biti HDZ i naši partneri budući. Imamo dovoljno vremena, ali ovo govorim samo malo, samo sekundu, ovo vam govorim da osvijestim, jer sad nisam nastupao nego u Brislu u četvrtak, nisam u petak, nisam u subotu. Nisam stigao pratiti medije, ali vidim da su ljudi su se uznervozili. Šta će biti? Ništa, bit će politička stabilnost i pobjednik će sastaviti parlamentarnu većinu i vladu i točka. To će biti. Imali neki uvjet na koji HDZ ne bi pristao? Ma nismo još uopće u fazi da o tome razgovaramo. Nisam ja tu da ja potpirujem špekulacije ljudi koji nemaju pojma što se zbiva. Ali oni već šalju javne poruke. Dakle, oni su to jasno rekli, Domovinski pokret je vrlo jasno rekao više puta da nema teoretske šanse da idu u vladu koji će biti SDSS. Dakle, vi ste svjesni toga i prije sutrašnjeg dana kad sjednete za stol. Polako. Kad sjednemo ćemo vidjeti. Više puta, mislim da vas dobro citiram, s manjinama jučer, danas su. Tako je, da, svašta ne. To su pouzdani, vrlo politički profilirani ljudi, ozbiljni, izglasali sve što je bitno. Nije problem dignuti ruku za vojnu pomoć u Ukrajini, nije problem dignuti ruku za, recimo, nerad nedjeljom, nije problem dignuti ruku da Vukovar i Škabrnja bude dan sjećanja na žrtve, nije problem dignut ruku za 30. svibnja za dan državnosti, nije problem dignut ruku za zakon o hrvatskom jeziku. Vi ste imali SDP, taj Grbin koji sam sebe pokopao, on je rekao da je to kretenski zakon. Pa što je to? To su ozbiljni ljudi. Oko svega što je bilo važno za Hrvatsku bili su uvijek na pravoj strani.